Plemeniti kneže svih anđeoskih zborova i cijenjeni vođo vojske Gospodnje, gorljivi ljubitelju slave Gospodnje i strahu pobunjenih anđela, sveti Mihaele, arhanđele. Želeći biti u broju tvojih štovatelja, danas ti se u potpunosti predajem. Stavljam samoga sebe, svoj posao, svoju obitelj, prijatelja i sve što mi pripada pod tvoju budnu zaštitu. To što nudim vrlo je malo, budući da sam ja jadni griješnik, ali molim te, nagradi ljubav moga srca. Sjeti se da sam od danas pod tvojom budnom zaštitom, te moraš biti u zamet cijeloga moga života. Pribavi mi oproštenje mojih brojnih i teških grijeha, daj da od srca ljubim svoga Boga i dragog spasitelja Isusa, moju dragu majku Mariju, sve ljude i moju braću koji su ljubljeni od Oca, otkupljeni od Sina. Isprosi mi milosti koji su mi potrebne da bih zaslužio krunu slave. Brani me uvijek od neprijatelja moje duše, a posebno u zadnjem trenutku mojega života. Dođi tada, slavni arhanđele, pomozi mi u borbi i odagnaj daleko od mene u ponor pakla onog oholog palog anđela kojeg si pobjedio u nebeskoj borbi. Predstavi me tada pred prijestoljem Božjim da bih mogao s tobom, sveti Mihaele, i sa svim anđelima pjevati hvalu, čast i slavu u vijeke vjekova. Amen. Anđeli koji predsjedaš sveopćoj straži svih anđela zemlje, nemoj me napustiti. Koliko sam te puta povrijedio svojim grijesima, molim te usred pogibelji koje okružuju moju dušu, daj mi svoju podršku protiv zlih duhova koji nastoje da me bace kao plijen zavodničkoj zmiji. Zmiji sumnje i koji preko tjelesnih napasti pokušavaju zarobiti moju dušu. Ne prepusti me lukavim udarcima neprijatelja koji je toliko strašan koliko i okrutan. Učini da mogu otvoriti svoje srce tvojim slatkim nadahnućima, nanovo ih oživljavajući svaki put kad se bude činilo da se gasi u meni sigurnost tvoje ljubavi. Učini da u moju dušu siđe jedna iskra preugodnog plamena koja izgara u tvome srcu i srcu tvojih anđela. Daj da na koncu ovoga jadnoga i kratkog zemaljskog života mogu doći i uživati vječno u blaženstvu u Isusovu kraljevstvu, gdje ću ga onda ljubiti, blagosljivljati i radovati mu se. Amen.